Priča o Ani Radović potresla je cijelu regiju. Mlada djevojka, puna planova i obaveza, krenula je na put koji je trebao trajati samo nekoliko sati. Nitko nije mogao ni naslutiti da će taj običan dan prerasti u jednu od najšokantnijih tragedija posljednjih godina. Nestanak, višednevna potraga, zbunjujući detalji i pozivi upućeni neposredno nakon nesreće postali su središte javnosti i pitanja koja još uvijek traže odgovore. U ovoj priči pratimo Anin sljednji poznati put, rekonstrukciju događaja i trenutke koji su promijenili sve. Ne zato da bismo sudili, nego da bismo razumjeli kako je život jedne mlade djevojke mogao nestati u tišini, daleko od očiju svijeta. Ana Radović započela je to jutro na Zlatiboru, potpuno uobičajeno, bez ikakvih nagovještaja tragedije koja će uslijediti. Spremala se krenuti prema Beogradu kako bi riješila akademske obaveze, među kojima je bilo i plaćanje ispita. Nije imala vlastiti prijevoz, pa je prihvatila vožnju poznanika Aleksandra, čovjeka kojeg je površno poznavala preko prijatelja. Njezin odlazak iz kuće bio je tih i brz, uz obećanje da će se javiti kada stigne. Nikome u tom trenutku nije palo na pamet da je ovo posljednji put da će je vidjeti živu. Put koji je trebao biti runski pretvorio se u sudbinski. Plan je bio jednostavan, krenuti sa Zlatibora, prijeći cestu kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru i nastaviti prema Beogradu. Ta ruta bila je dobro poznata svima koji putuju između zapadne Srbije i glavnog grada. Ana je vjerovala da je u sigurnim rukama, jer je njen pratitelj djelovao samouvjereno za volanom. Prema informacijama, putovanje je započelo bez ikakvog nagovještaja problema. Nije bilo poruka u kojima bi izrazila strah ili bilo kakvu nelagodu. Sve je ukazivalo na običan dan i običnu vožnju. No taj plan, posložen kao sat, ubrzo će se raspasti u samo jednom trenutku koji nitko nije vidio. Kako su se približavali području Čačka i klisuri kroz koju prolazi magistralni put, teren je postajao zahtjevniji. Prema riječima stručnjaka, taj dio puta poznat je po oštrim zavojima, usjecima i nedostatku zaštitnih ograda na nekim segmentima. Vozači često precijene vlastite sposobnosti, a brzina u tim krivinama može postati smrtonosna i za najiskusnije. Iako još nije utvrđeno što je točno uzrokovalo gubitak kontrole nad vozilom, okolnosti te dionice svakako su imale ulogu. U trenutku bez svjedoka i bez kamera, Audi je skrenuo s puta i započeo nekontrolirano kliziti prema betonskom propustu pored ceste. Prema dostupnim nalazima, automobil je silovito sletio s kolnika i udario bočno u betonsku strukturu pored puta. Udarac je bio toliko snažan da se vozilo deformiralo u predjelu kabine, ostavljajući vrlo malo šanse putnicima unutra. Stručnjaci navode da ovakav tip nesreće često uzrokuje teške unutarnje povrede koje nastaju u djeliću sekunde. Iako nema preciznog zapisa, pretpostavlja se da je sila udara bila tolika da je životni ishod bio gotovo trenutan. Automobil je ostao skriven, zaglavljen izvan vidokruga, što je kasnije dodatno otežalo potragu i razumijevanje što se zapravo dogodilo. Najveći šok u ovom slučaju bilo je otkriće da je automobil ostao potpuno neprimjećen puna 3 dana nakon nesreće. Pozicija mjesta udara bila je takva da se iz smjera ceste gotovo nije mogla vidjeti karoserija vozila. Putnici, vozači i prolaznici prolazili su pored mjesta tragedije, a da nisu imali ni najmanju naznaku da se nešto nalazi ispod njih. Čak ni potraga koja je pokrenuta kada se Ana prestala javljati nije odmah dala rezultate. Tek nakon intenzivnog pretraživanja terena, automobil je slučajno uočen iz drugog kuta, što je otkrilo gdje je posljednji put bio zaustavljen njezin život. Jedan od najtragičnijih dijelova priče odnosi se na 2 poziva koja je Ana uputila nakon nesreće. Podaci mobilne mreže pokazuju da je pokušala kontaktirati 2 broja, što upućuje na to da je u prvim trenucima nesreće možda još bila živa. Ne zna se je li bila svjesna, u šoku ili u poluoduzetanom stanju. Zna se samo da je pokušala doći do bilo kakve pomoći. Nažalost, pozivi nisu stigli do odgovora. Signal je vjerojatno bio loš zbog geografije terena, a slab domet u klisuri mogao je biti presudan. Ta 2 pokušaja ostaju najtužniji dokaz borbe koja je trajala kratko. Kada se Ana prestala javljati svojoj obitelji, odmah je pokrenuta potraga. Prijatelji, policija i lokalne službe počeli su tragati za njenim kretanjem, pokušavajući rekonstruirati posljednje trenutke njenog dana. Međutim, zbog terena, loše vidljivosti i činjenice da se automobil nalazio u udolini uz samu cestu, prve potrage nisu dale nikakve tragove.
Njezin mobitel, iako prijavljen u mreži, davao je signal koji se teško precizno locirao. Vrijeme je neumitno prolazilo, a svaki sat bio je sve bolniji za obitelj koja je čekala bilo kakvu informaciju. Tek nakon 3 dana, jedan mještanin koji je pregledavao teren iz drugog kuta primijetio je tamnu siluetu ispod puta i dojavio policiji. Kada su službe stigle na mjesto, otkrile su Audi zaglavljen i teško oštećen. Unutra su pronađena tijela Ane i Aleksandra. Taj trenutak bio je šok za sve uključene u potragu, jer je lokacija bila toliko blizu glavne ceste, a istodobno potpuno skrivena. Svi su se pitali kako je moguće da vozilo 3 dana stoji neotkriveno. No odgovor je ležao u kombinaciji nesretno položene udoline i ugao iz kojeg je bilo gotovo nevidljivo. Nakon pronalaska tijela, obdukcija je potvrdila da su oboje pretrpjeli teške povrede kompatibilne s jakim frontalnim i bočnim udarom. Kod ovakvih nesreća, unutarnje povrede često su presudne i događaju se trenutno. Nalazi nisu ukazivali na dugotrajnu borbu za život, što je potvrdilo sumnje stručnjaka da je nesreća sama po sebi bila fatalna u prvom trenutku ili nekoliko sekundi nakon udara. Ipak, činjenica da je Ana uputila 2 poziva otvorila je mogućnost da je imala kratak period svijesti, što je dodatno pogodilo javnost i njezinu obitelj. Pokazalo se da je Aleksandar, vozač Audija, imao bogat dosje prometnih prekršaja. Mediji su otkrili da je više puta kažnjavan zbog brze vožnje, nepropisnog pretjecanja, pa čak i privremenog oduzimanja vozačke dozvole. Javnost je brzo počela postavljati pitanja: zašto je Ana uopće putovala s njim? Je li ga dovoljno poznavala i je li bila svjesna njegove vozačke prošlosti? Njezin otac izjavio je da želi znati sve o čovjeku koji je vozio automobil u kojem je njegova kćer izgubila život. Ta izjava ostala je jedna od najemotivnijih u cijelom slučaju. Anina obitelj prošla je kroz dane neizvjesnosti, nade i na kraju sloma. Kada su stigle potvrde o njenoj smrti, teško su se mirili s činjenicom da je stradala u automobilu čovjeka koje gotovo da nije poznavala. Otac je javno rekao da mu je jedina želja saznati istinu o svemu što se dogodilo tog dana, od trenutka kada je otišla iz kuće do posljednjeg poziva koji je pokušala uputiti. Porodica je također istaknula da je Ana bila odgovorna, brižna i uvijek oprezna, što je dodatno otežalo prihvaćanje tragedije kojoj nitko nije svjedočio. Iako je mnogo toga poznato, još uvijek postoje nedoumice koje muče i javnost i Aninu obitelj. Zašto automobil nije pronađen ranije? Je li moglo biti drugačije da je teren bio pristupačniji? Jesu li nadležne službe reagirale pravovremeno? I ono najteže pitanje, je li Ana mogla preživjeti da je pomoć stigla ranije? Stručnjaci sugeriraju da bi povrede najvjerojatnije bile fatalne bez obzira na vrijeme pronalaska, no to ne umanjuje bol i osjećaj nepravde. Ovaj slučaj ostavio je trag koji će dugo ostati u kolektivnom sjećanju. Priča o Ani Radović postala je puno više od vijesti o nesreći. Ona je postala simbol opreza na opasnim dionicama, važnosti brze reakcije i nužnosti boljeg označavanja kritičnih mjesta na cestama. Javnost je pokazala ogromnu empatiju prema njezinoj obitelji, a mnogi su tražili da se takve nesreće spriječe kroz bolju infrastrukturu i strože kontrole vozača s problematičnom poviješću. Iako se njezin život tragično prekinuo, ostavila je snažnu poruku o tome koliko je važan svaki detalj na cesti i koliko jedan pogrešan trenutak može promijeniti sve. Kada je automobil u kojem se nalazila Ana Radović konačno pronađen 3 dana nakon nestanka, cijela regija ostala je u šoku. Nitko nije mogao razumjeti kako je vozilo moglo ostati skriveno toliko dugo, tik uz prometnicu kojom prolazi na stotine automobila. Istraga je kasnije pokazala da je teren bio iznimno nepristupačan, strm i prekriven gustim raslinjem, što je otežalo potragu i smanjilo vidljivost. Ono što je dodatno potreslo javnost bili su pozivi koje je Ana navodno uputila neposredno nakon nesreće. Pozivi koji su pokazivali da je u tim trenucima još uvijek bila živa, sama i u paničnoj borbi za pomoć. Ovaj detalj otvorio je brojna pitanja o sustavu potrage, reakciji službi i mogućnostima da ishod možda nije morao biti ovakav. Za obitelj je to bio trenutak u kojem je neizvjesnost zamijenjena najtežom mogućom istinom. Ne zaboravite, život nema reprizu. Vidimo se uskoro.